od dakle preopterećivanja onako opterećene komunalne infrastrukture do zapravo gubitka izvjesnog autohtonog identiteta naših naravno mjesta, turističkih mjesta, posebno u priobalju. A ne najmanje važno je zapravo spirale koja se stvara na tržištu nekretnina, što zapravo dovodi do eksplozije, dodatne eksplozije rasta cijena nekretnina i ne samo u priobalju, nego i diljem Hrvatske, jer se naravno dobit koja se tom djelatnošću stvara, po logici stvari vrlo, vrlo mnogo preljeva ponovno u kupnju nekretnina kao oblik štednje ili daljnje investicije. Što nas dovodi do daljnje i konačne moje, recimo, misli, a to je da je sasvim evidentno da, kao što rekla kolegica Benčić na početku, mi ovdje zapravo zahvaćamo opet u taj porezni sustav prilično točkasto i ne činimo fundamentalnu stvar, a to je porezno uravnoteženje poreznog pritiska na rad, potrošnju i kapitala, odnosno imovine. Kod nas je još uvijek oporezivanje kapitala, odnosno imovine, na vrlo, vrlo niskim granama, procentualno je taj udjel u poreznim prihodima zapravo relativno malen ili među najmanjim u Europi, što naravno, kao što svi znamo, dodatno perpetuira tu spiralu rasta, eksplozivnog rasta cijena nekretnina. Mi smatramo da je zapravo sazrelo vrijeme da se ozbiljno razmisli o uvođenju poreza na nekretnine, naravno socijalno osjetljivog poreza koji će itekako respektirati činjenicu da mnogi naši sugrađani imaju jednu jedinu nekretninu, onu koja im služi za stanovanje, ali s druge strane sasvim je jasno da takav jedan porez na nekretnine treba itekako obuhvatiti sve one koji se zapravo nekretninskim biznisom de facto bave. I time čine dvije loše stvari za društvo u cjelini, ne samo što se time dakle perpetuira rast cijena nekretnina i još udaljenije im se čini neki cilj koji je nama svima jako važan, a to je omogućavanje uvjeta za priuštivo stanovanje, nego se zapravo samim tim sve zajedno u velikoj mjeri naprosto štednja usmjerava u najneproduktivnije oblik štednje. Evo, to su nekako naše glavne misli, dakle mi ćemo naravno na tom tragu sutra raspravljati u Saboru. Sutra je samo prvo čitanje, bit će zanimljivo čuti i ministra i druge kolege. Bit će zanimljivo vidjeti vladine reakcije između dva čitanja, ali ukoliko ovako ostane, mi ćemo sasvim sigurno u drugom čitanju predložiti neke amandmane, o čemu naravno sad je programu govoriti. Evo, to je okvirna slika. Ja bih mogao sad reći znatno više i o mirovinskom sustavu, o reperkusijama na mirovinski sustav vezano za ovaj dio oslobođenja dijela mirovinskih doprinosa. Mogao bih više reći i o tim nekim okolnostima vezanim za variranje stopa poreza na dohodak od općine do općine, od grada do grada, ali ja bih tu negdje stao i evo, mi smo otvorili za vaše pitanja, a ne bih dalje išao detalje. Hvala vam. Ima pitanja? Možda. Izmjene za mirovinske doprinose, kada se rekli da će država preuzeti teret od 330 milijuna eura. Što je vaša alternativa na tome? Kako je to preveliki teret, kako bi se... Pa gledajte, to je naravno vrlo, vrlo kompleksno pitanje. Ja ću reći ovako, znači, ukupni trošak našeg prvog mirovinskog stupa je trenutno 7,2 milijarde eura. 7,2 milijarde eura, to je golem novac. Međutim, prvi mirovinski stup funkcionira po takozvanom pay-as-you-go načelu, što znači da bi on po svom dizajnu, defaultno, on bi morao moći funkcionirati tako da mirovinski doprinosi nas koje trenutno radimo budu dostatni za financiranje mirovina trenutnih umirovljenika. U teoriji. U teoriji minus ono što se zove tranzicijski trošak, jer dio mirovinskih doprinosa više ne ide opet u prvi stup da bi financirao tekuće mirovine, nego ide na naše individualne račune u drugi mirovinski stup i to je u redu. Ali dakle, dizajniran je taj sustav na način da bi on u principu trebao biti samoodrživ. To naravno odavno nije tako, mi znamo u suštini to nije tako, u najvećem mogućem dijelu zbog užasno nepovoljnog odnosa broja osiguranika i broja umirovljenika. Zašto to sad tu spominjem? Koji je kontekst? Od tih 7,2
milijarde eura što je potrebno na godišnjoj razini da se financira mirovine iz prvog stupa, 2,9 milijardi preuzima proračun već sada. To je preko 40%. Dakle, mi u sustavu koji bi u principu trebao biti samoodrživ, mi za preko 40% injektiramo potreban novac iz proračuna. Što je naravno, što nas naravno čini, kad govorimo o sustavu, sve manje, kako da kažem, sve udaljenijim od onog principa uzajamnosti koji bi trebao reći, koji proklamira da bi mirovine trebale ovisiti o uplaćenim doprinosima. I to je naravno sve veća ovisnost ukupnog prvog mirovinskog stupa o proračunu Republike Hrvatske, što zapravo u suštini znači načelno. Sve veću ovisnost o dnevnoj politici, de facto, o politici svake pojedine vlade. Dakle, mirovinski sustav bi ipak trebao biti nešto što je stabilno i što može funkcionirati neovisno o smjeru ili u najvećoj mogućoj mjeri neovisno o smjeru i orijentaciji, ekonomskoj orijentaciji neke vlade. S druge strane, dakle, svaka nova injekcija iz proračuna u mirovinski sustav, mi smatramo da bi trebalo biti zapravo usmjerena na nešto sasvim drugo. A to je na napor da se poveća opća razina svih mirovina. Osobito kad govorimo o zarađenim mirovinama. Kad kažem zarađenim, to je malo preležeran izraz, ispričavam se zbog toga, ali mislim reći na sve one regularne, tako da kažem, mirovine koje nisu obračunate po posebnim propisima. Mi takvih umirovljenika imamo preko 1 milijun. Njihove mirovine su vrlo, vrlo skromne, osobito u komparaciji sa plaćama. I zapravo bilo bi potrebno učiniti neki napor koji se možda čak i ne može učiniti jednokratno, možda se čak ne može učiniti ni u ostatku mandata ove vlade, možda čak ni u cijelom jednom mandatu, da se postupno, korak po korak, kad god i ako se nađe u proračunu prostora, da se napravi općeniti iskorak prema povećanju one novčane vrijednosti koja se zove aktualna vrijednost mirovine i prema dizanju opće razine svih mirovina iz prvog mirovinskog stupa. Svaka intervencija koja je partikularna, a iziskuje dodatni napor proračuna, naravno da nas udaljava od takve nekakve, ajmo reći, ideje da bi u proračunu pokušali naći rezervu za dizanje svih mirovina. Dakle, to je nekako najopćenitija primjedba. Rekli ste da možete malo recimo nekom prosjeku za plaću od 1000 eura, što bi Evo ovako, dakle, na primjer, ako govorimo o osobi koja ima bruto plaću od 1000 eura, lakše je ovako, dakle, ako na primjer govorimo, naime, zašto je lakše ovako? Zato što je vladina mjera dizajnirana u odnosu na bruto plaće. Neto plaće su, naravno, kao što znate, još podložne drugim varijablama, kao što je broj uzdržavanih osoba itd. Ok. Dakle, ova mjera gdje se preuzima dio, odnosno otpušta dio obaveze plaćanja mirovinskih doprinosa, tiče se radnika čija bruto plaća između 700 i 1300 eura. Kažem 700 zato što je to službeno najniža bruto plaća u Republici Hrvatskoj za ovu godinu. E sad, ako imamo radnika koji ima mjesečnu bruto plaću od 1000 eura, njegova plaća je tako mala da on zapravo, kad se obračuna mirovinski doprinos i osobni odbitak, on zapravo niti ne podlježe porezu na dohodak. Sada, međutim, dakle, u tom dijelu je taj potez neutralan. Sad, međutim, kad se dio mirovinskih doprinosa, ajmo reći, vraća u dohodak, ti radnici će naprosto imati veći dohodak. I vrlo lako izračunate sljedeće. Po trenutnim pravilima mjesečna bruto plaća na primjer osobu koja ima jednog uzdržavanog člana obitelji, rezultira sa netom od 800 eura. Zašto? Zato što od tih 1000 eura se 20%, što je 200 eura, plati kao mirovinski doprinos. I onda osobni odbitak za sebe i za uzdržavanog člana zapravo dohodak spusti ispod granica oporezivanja. Dakle, trenutno takva osoba prima 800 eura. Sada, kad vlada kad i ako se u zakonu takav zakon donese, da skratim priču, ta će osoba primati 834 eura neto. To jest opipljivo, to jest nešto što će ti ljudi naravno osjetiti, ali ponavljam još jedan put, to otvara problem na drugoj strani. Hvala.
Još sam pravo da sam nekretnine što se prvi na kraju, mislim da to je 20 godina se spominje. To je kompleksno pitanje. To je kompleksno pitanje, međutim ja bih isto tako htio naglasiti da je sve češće i sve jasnije u javnom prostoru se zapravo čuju glasovi koji zazivaju zapravo uvođenje takvog jednog poreza na nekretnine. Naravno, to je kompleksno, to je vrlo kompleksno pitanje. Vrlo je teško sada nešto reći eksplicitno jer to zahtijeva vrlo, vrlo pažljivo prilagođavanje. Ponavljam još jedan put, bitan element je socijalni element. Bitan element je da taj eventualni budući porez na nekretnine, tko god ga uveo, da on apsolutno bude socijalno osjetljiv s jedne strane. S druge strane, da on nadomjesti komunalnu naknadu. Komunalna naknada je nešto što bi se tim porezom osjetljivo. Ono što bih ja samo htio reći je sljedeće, sad se na odgovore na pitanja medija i javnosti iz vlade čuju glasovi kako je zapravo to jako teško i kompleksno uvesti zato što više nema vremena u ovom mandatu da se čine sve potrebne predradnje, da se usklade zemljišne knjige, da se napravi fine tuning svih potrebnih parametara itd. Međutim, to nije tako nedohvatljivo i možda samo da podsjetim, mi smo zapravo 2017. takav zakon već donijeli. Takav zakon je donijela prva Plenkovićeva vlada i takav zakon je zapravo, on je bio donijet sa rokom od jedne godine odgode, upravo zato da se naprave odgovarajuće predradnje i sve moguće pripreme. Međutim, je taj zakon opozvan. Bio je opozvan zbog pritiska raznih krugova i kasnije se više o tome nije govorilo. I ja ću naprosto govoriti protiv pitanjem, dakle, ako je vlada tada, 2017. mislila da je to tehnički moguće i da mi imamo sada sredstva i dovoljno uredne knjige, tako da kažem, da se u praksi takav jedan zakon efektivno uvede, kako god on izgledao, teško da se može sada, kad su sve te stvari još dodatno unaprijeđene, ja znam da postoje europski projekti iz Europe, europskim novcem financirani, koji zapravo unaprijeđuju taj sustav i praćenja realnih tržišnih cijena i praćenja svih vlasništva. Dakle, nije realističan, ajmo reći, argument da bi to sada bilo nemoguće. Naprosto se radi o činjenici da ova vlada trenutno nije spremna u preostatku svog mandata povući tako jedan bitan potez koji naravno ima svoju političku težinu i koji će naravno izazvati niz, kako da kažem, javnih reakcija. Dakle, mi mislimo da se prvenstveno radi o nedostatku stvarne političke volje, što naravno ima svoju logiku, takve stvari naravno se u principu rade na početku ili pri početku mandata. Prilično je jasno iz iskustva, iz prakse, da se takve krupne porezne promjene teško mogu očekivati u zadnjoj godini mandata i koje vlade. Ali sad je sasvim izvjesno da ova vlada, unatoč osobnim možda preferencijama glavnih aktera, da ova vlada neće u ovom mandatu posegnuti za tako nečim. Ono što je možda teže za objasniti je da vlada nije sklona intervenirati u ovaj paušalni porez na turističku imovinu.